Novska je proslavila Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Luke. Središnji događaj Dana grada bila je svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj su se vodeći ljudi grada osvrnuli na ono što je napravljeno i što se još radi na području grada od prošlogodišnjeg Lukova. Novljani ove godine obilježavaju 272. Lukovo. U proteklih godinu dana od posljednjeg Lukova danas ponosno mogu najaviti da je Novska kao najzapadniji slavonski grad, najistočniji u Sisačko-moslavačkoj županiji, postalo najveće gradilište u Sisačko-moslavačkoj županiji. U suradnju sa županijom, državnim tijelima i EU fondovima zaista učinili smo da se u Novskoj gradi, da se u Novskoj otvaraju radna mjesta. Gradsko vijeće grada Novske protekli godinu dana, dakle od prošlogodišnjeg Lukova, do danas slobodno se može reći da je bilo vrlo aktivno i održalo 9 radnih sjednica, na kojima je donijelo onaj najvažniji dokument, a to je stabilan i razvojni proračun. Te nekoliko ključnih točaka koje su zahvaljujući potporama ministarstva i agencija sa državne razine omogućile da naša Novska tijekom 2018. godine postane jedno od najvećih gradilišta na području Sisačko-moslavačke županije. U svom govoru gradonačelnik Novske Marin Piletić posebno je istaknuo da je u punom jeku investicija koja je najavljena za prošlog Lukova. Projekt kojim je Novska postala zanimljiv grad čitavoj Hrvatskoj svakako jest poduzetnički inkubator Sisačko-moslavačke županije. Ovaj inkubator, specijaliziran za razvoj videoigara, jedinstven je ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Ovim projektom školujemo mlade generacije kako bi postali konkurentni u najbržo rastućoj svjetskoj industriji i osigurali im radna mjesta u najzapadnijem slavonskom gradu. Gradonačelnik Piletić dodao je kako Novska u svim svojim projektima ima partnere i financijere, što znači da sve nisu plaćali iz gradskog proračuna. U samo godinu dana i 5 mjeseci našim projektima, našim radom, uspjeli osigurati 142 milijuna kuna bespovratnih sredstava u grad Novsku, kao i otvorili 130 novih radnih mjesta. Na svečanoj sjednici uručena su i javna priznanja grada. Povelju humanosti primili su Ana Kaurin, dugogodišnja predsjednica Novljanske udruge Udovica hrvatskih branitelja, te Novljanska stanica Hrvatske gorske službe spašavanja. Zahvalnicu grada Novske primio je profesor u glazbenoj školi Igor Tatarević. Pismena priznanja primili su Novljanska podružnica Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata Ris Kutina te Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije. U ime nagrađenih zahvalila se Ana Kaurin. Izražavam zahvalnost odboru za dodjelu javnih priznanja Gradskog vijeća grada Novske, Gradskom vijeću, udrugama i institucijama koje su prepoznale naš rad te nas predložile za ovogodišnja javna priznanja. Osjećamo da je gradu stalo do vrijednih ljudi koji nesebično daruju sebe kako bi pomogli drugima. Na sjednici su se prisutnima obratili i gosti, gradonačelnik prijateljskog njemačkog grada Mengena, gradonačelnik prijateljskog grada Biograda na moru, te župan Sisačko-moslavačke županije Ivo Žinić, koji je pohvalio suradnju s aktualnim vodstvom Novske. Velika su tu ulaganja zajednička u infrastrukturu, obnova prometnice kroz Bročice, zajednički projekat koje smo prijavili, aplicirali kroz fondove Europske unije, a i u Kozaricama također obnovljena cesta. Velika ulaganja su u školstvo, u energetsku obnovu. Zajednički pokušavamo i ovom dijelu zdravstvenom djelovati da građani Novske doista imaju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, socijalnu zaštitu i sve ono što je potrebno. Svečanoj sjednici za Dan grada Novske kao osobni izaslanik predsjednika Hrvatske vlade Andreja Plenkovića nazočio je i ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić. Novska, grad koji je po mnogo čemu specifičan, najzapadniji grad Slavonije, kako je gradonačelnik naveo, zapravo mjesto gdje se spajaju tradicija, povijest, ali isto tako i suvremene težnje da se stvari pokrenu u onom najboljem mogućem smjeru. Svečanu sjednicu svojim nastupom upotpunili su učenici Novljanske osnovne te glazbene škole.